Ćao, poštovana publiko. Mi smo Tata i Kira. Mi ćemo otpivati jednu pesmicu da svima poželimo sretne sve na godišnje praznike. Jeste, a nalazimo se ovdje u centru Sarajeva kod ni manje, ni više, nego Deda Mraza. Tako je, idemo. Će nam i dedica da odrecituje jednu pjesmicu. Najvažnija je ljubav, jer ljubav je kruna cvijeta. Ljubav je prozor do neba. Ljubav je na sred svijeta veliko, veliko brdo hljeba. Ljubav je sve što diše, ljubav je sve što leti i sunce po nebu piše voljeti, voljeti, voljeti. Bravo, dedice!